Lijep pozdrav iz Cvjetne oaze. Nedavno sam napravila video o biljci jakon. To je biljka koja je kod nas još uvijek relativno nepoznata, a jako zdrava, pogotovo za osobe koje boluju od dijabetesa. Gomolji jakona se mogu jesti prijesni, imaju slatkast voćkast okus, a od njega se može praviti i sirup, što ću ja sad i uraditi. Sve dalje informacije o jakonu možete pogledati ako kliknete na ovaj link. Da ruke poslije guljenja gomolja budu kao kad gulite mladi krompir, onda ću ja uzeti rukavice, što je sigurno, sigurno je. I prvo što ću raditi je da ogulim ove gomolje. Sad, ti gomolji se očito mogu guliti kao mladi krompir, pa ću ga ja tako i oguliti, da na kraju imam što manje otpada, jer nemam puno gomolja i želim sve da iskoristim. Ovo ću naknadno još bolje, ovo samo grubo sad da ogulim, a poslije ću to onda još detaljno. I ovo su sad ti oguljeni gomolji koje ću ja sad dobro oprati, skinuti još gdje ima kožice, ove kori i ove procijepe koji su pukli, koji su se napravili pucanjem od vlage, očistiti i onda nastavljam s daljim radom. I evo kako sad izgledaju ovi gomolji. Izgledaju kao prljavi, ali nije, to je radi oksidacije. Možda negdje da ako ostane malo kore, ja ću to još naknadno skinuti. I ovako izgledaju rukavice. Svi ovi procijepi koji su od vlažnosti izgledaju prljavo, međutim nije, to je jednostavno oksidacija i zato je to tako. Sad ću ja ove sve gomolje lijepo izrendati na ovu sitnu rendu i poslije toga procijeti, ali poslije ćemo dalje vidjeti kako to ide. Vidi se da su ovi gomolji zbilja puni soka. Već se dole vidi malo soka.
Samo da vam pokažem da je već u ovoj posudi dosta suka. Od samo 3 gomolja. I ovo je tu što sam izrendala iz svih onih gomolja koji su bili, koje sam ogulila. Pogledajte, ovo što je friško samljeveno, to je svijetlo. A ovo što je prije samljeveno, ono je dobilo ovu zelenkastu boju. I tu je još puno suka, jako puno suka. Sad ću ja ovo procijeti kroz gazu i onda ide na ukuhavanje. I sad ću probati ovako. Nije bilo kupiti u apoteci one tanke gaze, pa ću ja probati s ovom. Ali mislim da je bolje ipak da uzmem rukavice opet. Sad mogu nastaviti. Naravno, sad mi treba nešto da bacim, da ostavim ovaj otpad. I ovo je to. Otpad. Dole je suk, to nema veze ako ostane na gazi, to se može opet iscijetiti, tako da to nije problem. Možda da je neko jači, izišlo bi puno više suka, ali i ovako je dobro. Možda da imam presu, bilo bi puno jednostavnije, ali presa, ona velika, ja imam je za cijeđenje suka, jabuka, ali nemam toliko dovoljno gomolja, tako ako bude nekad više gomolja, onda se može cijetiti u presi i onda lijepo ukuhati, to bi bilo puno jednostavnije.
I ovo je bilo, ovo je sok koji sad treba ukuhati i od njega će biti gusti sirup, sve u zavisnosti koliko dugo bude kuhalo. I ovo je najdosadniji dio posla. Uvijek kontrolisati da ovaj sok ne zagori, jer je pun šećera. Ne šećera kojeg sam ja dodavala, ovdje ništa nema osim ovog soka od gomolja, nego šećera kojeg sadrže ovi gomolji. Pretpostavljam da vas ovo podsjeća na zagrijavanje šećera, ali ovdje je zbilja samo sok. I vrijeme je isključiti šparet. Da ovaj sirup ne bi bio pregust. I evo sljedeći dan sirup je tako gust da se kaška lijepi za ovu malu tacnu. Ovo je u tegli, to je bilo zatvoreno, a ovo što je bilo otvoreno na zraku, sirup je zbilja jako, jako gust. Tako da se teško može i ostrugati s ovom kašikom. Ovaj sirup je presladak. Nije sladak, nego je presladak. Ali važno je da je zdrav. Do sljedećeg puta.